što je u Djevicu Mariju, da i one porade oko jedinstva Kristovih učenika, molim Bože. Za naše umrle i poginule, udijeli Mariju sreću u raju, molim Bože. Otvori nam. Primi, Gospodine Bože, naše molitve i daj da Marijina ljubav bdije nad našim životima po Kristu Gospodinu našemu. Samo jedno kratko upozorenje. Lemozne koje se kupe, prva ide za gradnju crkava u našoj biskupiji. Ima još crkava u našoj biskupiji Banjalučkoj koje nisu obnovljene, pa evo ova prva lemozna, odnosno reći će ovaj koji kupi da je to za gradnju crkava. Ove druge idu po redu. Ti majko draga, sa svih strana Majko mira, moli za nas, pogledaj nas, utješi nas, svoje ruke stavi na nas, tome sino preporoči, majko mira, Hvala.
U istinu, sveti gospodine izvore svake svetosti, tebe zato molimo, rodstvom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Gospodine crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno sa papom našim Franjom, biskupom našim Franjom, njegovim pomoćnim biskupom Markom i sveukupnim svećenstvom. Sjetimo se svoji dragi pokojni. Spomeni se gospodine njih i ostale naše pokojne braće i sestara koji utuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuće u svom smilovanju privede ih svjetlu svoga lica. Sjetimo se i svojih živi, posebno bolesni, nemoćni, napušteni, maleni, razasuti po svijetu. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog života. Blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, blaženim Jospom, njezim zaručnikom, blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. O Kristu Isusovi, o Kristu, tebi bolost svemu, u jedinstvu Duha Svjetoga, svaka čast i slava. Svim zapovjedima potaknuti božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljeb naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zala. I uzbavi nas, molimo, gospodine, od svih zala. Daj mi osobno mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svađa i slobodni od grijeha i sigurni u sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoje dajem. Molimo nebe, daj naše grijehe na vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo, kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir, Gospodin, bio vazda s vama. I s duhom tvojim. Pružite mir jedni drugima. Amen.
Evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojna obiteš pod krov moj, nego samo reci riječi, ozdravit će dušu moju. Yeah.
krvi Kristova napoj me, vodo iz prsa Kristovih operi me, muko Kristova okrijepi me, o dobri Isuse usliši me, među rane svoje sakri me, ne dopusti da se odjelim od tebe, od neprijatelja zlobnoga obrani me, na času smrti moje zovni me i zapovjedi mi da dođem tebi, da te sa svetima tvojim hvalim u vijeke vjekova. Amen. Pomolimo se. Primijući gospodine spasenosnog tajstva, daj nam molimo te na zagovor blažene Djevice Marije na nebo uznesene, prisvetih sada uskrsnuća, po Kristu gospodinu našemu. Amen. Njega je sad dosta. Da će vam malo. A to znači treba sjesti. Hvala Bogu, hvala našoj majici, blaženoj Djevici Mariji. Vidim, mnogi ste gledali u nebo kada je zagrnjelo. A ne bojte se, Marija štiti vas i od sunca i od kiše. I ona neće da djeci njihovoj bude ovaj dan mokar, tužan, blatan i tako dalje, nego kao što smo čuli u propovjedi, da bude radostan. Ne samo ovaj dan, nego svaki dan. Hvala još jednom, ponavljam pravo Bogu i našoj majci, blaženoj Djevici Mariji, za ovaj dan, za vaš sretan dolazak ovdje i boravak u našem gradu. Hvala i mome kućetu, propovjedniku i predvoditelju ove svete mise. Evo, kaže on, meni je lako reći, a ono što govorim vjernicima, to govorim i tebi kume i sebi. To je lako čuti, a malo teže u život provoditi. Pa nastavimo ono što smo čuli, uistinu to i u život provesti, kako bi i ovaj život ovdje na zemlji, a posebno onaj u vječnosti, bio radosniji i sretniji. Hvala vijećnicima Franji, Ivi i Ivi. Hvala onoj ekipi koja je uređivala crkvu i oko crkve. Hvala Mijeki i pjevačima jer su oni uvečali svojim pjesmom i naš boravak ovdje i ovu svetu misu. Sutra je nedjelja, sveta misa u Sasini, bit će ujutru u 9 sati za one koji ne mogu otići na Zimzelenu. A u 2 sata poslije podne bit će misa na Zimzelenu za sve naše drage pokojne sahrane na tome, jer je ujedno i sutra sveti rok zaštitnih groba na Zimzelenu. Ovdje je sveta misa u 11 sati. Netko je poklonio mami, zapravo nekom drugom, a onda su donijeli mami, kome će nego meni, ključeve od auta. Pa ako one fali ključ od auta, neka se prijavi meni, ako ne, auto koji ostane, imam ja ključ kod sebe. Drugo, na kruharskom brodu neko je izgubio ključeve, fini su lijepi, ne znam što odličavaju, ali su vrijedni za onoga čiji su. I za mene ne znači ništa jer nema ni pola kile železa. I danas mi reče jedan čovjek, a evo malo i to da kaže, kad svi gube stvari, gdje si ti izgubio češaj?
pa ako je ko našao moj češanj svoju prednju stranu, javite mi, jer vidite kakav sam, pa moram i tu početi. Nastojimo sve stvari ovoga svijeta izgubiti, ali nešto ne izgubiti, a to je svoju dušu. Hvala svećenostima, evo poznati su, a ja ću početi Olduda, Žutnik i Stare Rijeke. Mi je da svi zovemo Odmilja naš Mišo, pa evo i sada to je naš Mišo. Još tako ga mnogi ne znaju drugačije nego samo tako. I vojni kapelan i Žutnik u Staroj Rijeci. Do njega je predstavljeno propovjednika, to ste već čuli, naš fraj Josip Božić. Kažem tu i već čekava zna sama i sasina svoje šta je. Do njega je opet sin naše župe, mislim sasina od svoje bila jedna župa, pa smo i sada spojili sve u jedno. Drago, ljeva, pa evo hvala im što svoj godišnji odmor i svoj današnji dan ovdje provode s nama. Jesam koga zaboravio? Sigurno jesam, ali evo, uključujem sve ovdje i zmolit ćemo sada anđel Gospodi i u ime zavjeta počena je zdravo Mariju slava Otcu. I ima evo knjiga od našeg biskupa Franje Đurića za nju, pa možete na ulazu uzeti onaj 12,5 maraka ili protuvrijednost ko želi imati, tako da je tu. Ima li još nešto da sam zaboravio? Ajmo pozdrav Gospod, pa ćemo se sjetiti. Anđel Gospodin na Vesu Mariju. Drago Marija, milosti prema Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen rod u tebe tvoje, Isus. Evo službenice Gospodje. Drago Marija, milosti prema Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen rod u tebe tvoje, Isus. I riječe tijelo postala. Drago Marija, milosti prema Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen rod u tebe tvoje, Isus. Moli za nas, Sveta Bogorodice, pomolimo se, vjerom svoj, molimo te, Gospodine, ulij u duše naše, da mi koji smo po anđelu na vještenju poznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, obući njegove križu, slavi uskrsnuća, budemo po istom Kristu, Gospodinu našemu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako i jače na početku, tako i sada je nazdravi vijek je u Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako i jače na početku, tako i sada je nazdravi vijek je u Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako i jače na početku, tako i sada je nazdravi vijek je u Amen. Da se odostaju svoju svetu crkvu ravnati i uzdržavati. Za naše drage pokojne, Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub naš sada je najem nas i odpustujemo druge naše, kako i mi odpuštamo dužnicima našim, i ne uvede nas u napasti. Drago Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen rod u tebe tvoje, Isus. Pokoj vječni darujem, Gospodine.
počivali u miru. I neki će reći, on uvijek traži nešto. Evo, i ovo je prilika kad možemo uplatiti za uređivanje, čišćenje grobalja, pa na ulazu tu imate osobu koja bileži bilo ovdje u sani ili u sasini po 20 maraka ili 80 kuna, čistuje ona godišnja po obitelji za uređenje grobalja. Drugo, još jedna samo mala tehnička stvar, ako kome prigusti, mora ići tamo gdje se povuče voda, imate znači u žutnom uredu, to je ova žuta kuća. Lijevo u kući imaju prednost dame, a tamo od aske to imaju prednost muškarci. Izmolčemo čena zdravu Mariju i slava Ocu za sretan povratak svojim obiteljima, kućama, mjestima gdje živimo. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna Gospodu s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod u Tebi Tvoj Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Mario, Majko Kristova i Majko naša, i evo kažu šećer na kraju, a tu se ja i gasim. Jedna skupina Italijana svake godine dođe ovdje, jer kažu da im je najdraže Gospod dočekati ovdje u sani. Hvala njima na posjeti i hvala onima koji su vješke došli iz Žuma, Ljubije i iz okolnih mjesta. Evo gasim se, tu me završi učime. Gospodin s vama. Porodom blažene djevice Marije, Bog je dobrostivo otkupio ljudski rod, nek i vas obdari svojim blagoslovom. Po Mariji ste primili začetnika života, njezina zaštita neka vas zabrani. Danas smo zajedno proslavili svetkovinu blažene djevice Marije, ponesite sa sobom dare duhovnih radosti i nagrada nebeskih. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vas dan. Amen.